Dobar dan, dobrodošli u Mirjalicu Pričalicu. Znate li vi ovu, poznate li vi ovu djevojčicu što sjedi kraj mene? Naravno da znate, bila je i prošle godine, bila je i u ovoj godini. Evo, posljednjih nekoliko dana nas dvije snimamo za vas Mirjalice Pričalice. Čitamo razne priče sa lijepim, predivnim poukama. I za danas sam ja pitala Gabi, ja sam nju ovako dala izbor slikovnica što bi ona mogla čitati. Što bismo, to jest, mogli danas u Mirjalici Pričalici čitati. I ona je izabrala od naše dubrovačke spisateljice i vjeroučiteljice Jelice Dženeru Maslinu. Znači, ovo je ta slikovnica i piše ovako iza, to su dvije rečenice, onako kao mali uvod u priču. Kaže, dijete moje, moraš se naučiti gledati stablo masline s poštovanjem. Kad se nije libila plemenita gospođa od vele kule, sići u maslinik i pobrati masline, ona bi jaše gorda i ohola gospođa, gospoja. Kaže, pričaj mi o tome, djede. Ovako onaj mali uvod, ali naravno ovdje je riječ o maslini. Kažu da je maslina stablo života. Jesi čula i kad za to? Nisam, ali znam da ima, da raste puno maslina ovdje u Dubrovniku. Tako je, bravo. Ima ih i po Dubrovniku i po okolici. Ljudi imaju maslinike, bave se s time. Što se ono od masline može napraviti? Može ulje, tako neki je. To kodavaju, stavljaju kod dodatak za neko jelo. Tako je, bravo. Može ulje, možete od maslina, možete natući masline, možete ih u rernu staviti, kako se ispeći ih možete. Ima tu onako kao domaća maslina, ne ona iz tegle što kupimo u raznim butigama, nego baš prava domaća maslina. Ali evo, ajmo mi vidjeti što se radi u ovoj priči, na što je naša Jelica Dženeru mislila u ovoj priči o maslini. Hoćemo krenuti? Da. Može. Kaže ovako. Najljepše su zimske večeri provedene u staroj kamenoj kući moga djeda. Mi, djeca, okupimo se oko stare krušne peći. Djed naloži drva i priča nam stare priče. Stare, toliko da ih je još on slušao od svog djeda, a ovaj pak od svog djeda i tako sve unatrag. Nedavno sam čula jednu vrlo zanimljivu priču koja je u meni nanovo probudila osjećaj da nigdje na svijetu nije tako lijepo kao na djedovu imanju gdje svaki kutić odiše prošlošću. Bio je mjesec studeni. Djed je po cijele dane provodio u masliniku. Njegov ogroman maslinik učinio je posebnu cjelinu. Evo i oni su imali maslinik. Ja uvijek rečem maslenik, ali nije nego je maslinik, tako da ispričavam se zbog te greške. Znate ono kad vam nešto uho uđe kod djetetu pa je ono krivo kad naučite tekst pjesme pa tako pjevate. Eto, tako da se ispričavam ako rečem koji put maslenik, nije nego je maslinik. Kaže, bio je to zaseban svijet stoljetnih stabala, čvrnatih ruku ispruženih prema nebu. Ograđen kamenim međama koje su nastale mukotrpnim slaganjem kamena na kamen, otimao se škrtoj zemlji. Maslinik je uvijek iznova budio divljenje i strahopoštovanje. Tako star, a tako dostojanstven, pričao je o prošlim danima nijemo bez riječi. Sutra ćeš poraniti, pa ćeš sa mnom, maslinik. Ove su se godine masline savile do zemlje od silnog uroda. Zamisli koliko ih je bilo. Ali djede, tako je zima i zapravo ne znam što bih, dijete moje. Moraš se naučiti gledati to stablo s poštovanjem. Kad se nije libila plemenita gospođa od vele kule, sići u maslinik i pobrati masline, ona bi oše gorda i ohola gospoja. Ma što to govoriš, djede? Koja gospoja i koja vela kula? Pa vela ti je kula gore, sasvim gore, na onom brdu poviše naše kuće. Sada su ostale samo ruševine, nalik na velikoga sivog goluba, zamotanoga u bršljan. A nekad je to bila jaka utvrda. E tu već nastaje priča. Pa pričaj mi, djede, hajde! Davno, davno,
Tako priča kaže, živjela je u toj kuli plemenita gospođa vladarica i gospodarica cijeloga ovoga kraja. Bila je, kažu, vrlo lijepa, ali k tome ohola i gizdava. Po cijele dane nije ništa radila, već se gizdala i jahala na svom vrancu, nadgledajući svoju zemlju i svoj puk. Škrta to bijaše zemlja, sami kamen, pa je plemkinja svu pozornost poklanjala moru i brodovlju koje u nje bijaše brojno. Sam puk borio se sa škrtom zemljom sadeći vinovu lozu i maslinu, no skromno se živjelo i preskromno. Snažan to bijaše puk, jak i izdržljiv, pa se nikad nije žalio, već se trudio i s mukom kruh svagdašnji zarađivao. Sve njive bijahu iskrčene, sva polja prekopana, nigdje trunka zaboravljene neobrađene zemlje. E, druga su to bila vremena, dijete moje, zamišljeno će moj djed, gledeći sjedu bradu. I što je bilo dalje? Što se dogodilo plemenitoj gospodarici djede? Nestrpljivo ga nagovaram da nastavi priču, meškoljeći se od uzbudljive neizvjesnosti. E, dogodilo se to da se jedinica kći gospodarice Vele Kule teško razboljela. Pozvala gospodarica najuglednije liječnike, travare i gatare. Svi oni malo gledali, malo zagledali, lijekove nutkali, trave joj kuhali. Po njezinoj kćeri svakim danom sve gore i gore. Zamislila se ohola gospoja, u tugu se zavila, te se u svome jadu domišljala kako spasiti jedinicu kćer, ponos sav svoj, baštinicu cijeloga imanja. A velika bijaše njena županija, protezala se sve tamo preko mora do one druge daleke obale. Izgubila gospa volju, pa se više i ne gizda niti šetkara, već uzjahala svoga konja vranca, pa se među kmetove maslinik spustila, ne krijući svoju tugu. Kad je ugledaše onako zamišljenu i tužnu, pohitiše vjerne sluge da ju ljube skute, a ona ne skriva svoj očaj i jad. Slušahu je pomno, a kad završi, priđe je jedan od najstarijih, nakloni se pa joj reče. Neka mi oprosti gospodarica, ali usuđujem se primijetiti da bi mlada gospojica za lijek ulja od masline trebala piti. Maslina i lijek, čemu to vam kriti? Jutrom opodne i predvečer žličicu zlata ovoga snagu će joj vratiti, elana joj pružiti novoga. Pohita na to gospoja na svome vjernom konju dvoru, te hitrim slugama naredi da joj pribave ponajboljeg maslinovog ulja. Potrčaše, razletješe se pa iz podruma gdje se vino i sve drugo blago čuva, donesoše ponajboljeg maslinova ulja, zlatne boje i mekanoga okusa. Poslušala ih mlada gospođica pa započne piti ulje, jednu žlicu ujutro, jednu u podne, a treću u predvečer. No žalosti li velike, njoj nije bivalo ništa bolje. Pa kako, djede, zašto joj nisu pomogli? E, dijete moje, zato što je ona sama sebi morala pomoći. Uputi se gospodarica ponovno maslinik i onako tužna, ali osvjetnički ljuta, upita kmetove zašto je prevariše. Na to joj pristupi najstariji sluga, a glas mu podrhtavaše jer se bojao gospodarice. Usuđujem se primijetiti, gospo naša, da ulje koje ste uzeli za lijek nije vaše. Dobili ste ga na poklon od svojih kmetova, iako ono po pravu pripada vama. Ali kakve koristi kad su drugi maslinu gojili, maslinu čistili, maslinu sa stabla brali i u mlinicu na konju tjerali, a sami pješačili. Sav svoj trud i ljubav u maslinu su uložili. Samo onom koji se pod maslinom pokloni, sagibajući leđa od rada, uzvratit će ona ljekovito moći. Zamisli se na to plemenita gospodarica od Vele Kule, pohrli u dvore, skine svoje skupe haljine i prodjene se u skromnu težačku odjeću. Poče s kmetovima prebirati i brati masline. Otada se ova pjesmica pamti i prenosi s koljena na koljeno. Maslinu je brala gospa plemenita, lakim hodom, rukom, bijelom, srcem svojim, dušom, cijelom. Kćeri svojoj lijek da dade, zlatni plod joj daje snage.
Zato ona ponos ruši, u stare halje se preruši, te sa pukom poljem hodi, molitva joj misli vodi. Kćeri njenoj zdravlje vrati, maslinova ploda sok, ulje zlatno melem blago, života joj duži tok. Provela je ona mnogo dana u masliniku, naslušala se i nagledala teškog poljodjelskog života, a kad nakon duge berbe ugrabi prve kapi zlatnog napitka, sva sretna i puna nade odnese ga kćeri koja je ležala na umoru. I dogodilo se čudo, ubrzo mlada gospođica ozdravi. Otada se i plemenita gospođa promijenila. Nije više toliko gledala prema moru, već naredi da se šume krče i da se sadi maslina. K tome još naredi da svaki mladi par koji se vjenča po vjenčanju odmah zasadi 20 maslina stabla. Zašto je meni ova priča poznata? Ovdje je stvarno je negdje bilo, ja mislim na Šipanu, negdje je bilo kad se oženiš da moraš posadi jednu ili dvije masline. Ali dobro. Nisam 100% sigurna pa neću govoriti. Kaže, tako maslina zavlada našim krajem i postane kraljicom stabala sve do našeg vremena. U svemu tomu najvažnije je zapamti da se nikad, evo nam poruke, ne smiješ uzoholiti i zaboraviti na starost i na blago masline kako ti se ne bi dogodilo da izgubiš osjećaj za prave vrijednosti. Ah, djede lijepe li priče, morat ću s tobom sutra u maslini da čujem još koju. Da, da, osmijehnu se moj djed i počeška po sjedoj bradi. Gotova nam je priča, imamo jako malo vremena, doslovno 2 minute, pa mi reci, draga Gabijel, ti se svidjela priča, koja bi tvoja poruka bila? Pa bila je odlična, jako meni se svidjela. Za ovu pouku... Sama već bila u priči da ne smiješ nikad bi ohol. Tako je. Kova grda gospodarica, ili tako? Ona je bila stalno ohola i stalno nešto nosila svakakve haljine i nije htjela ići vanka tamo da se ne uprlja. E, a što je najžalostnije, nije ni brinula za te masline. Ono bolilo ju je briga, ona je više voljela more i brodove, ili tako? I što je onda bilo na kraju? I na kraju kad je ona počela saditi te masline i dala su je kćeri i vidjela da je ona ozdravila, da nje zna kćer ozdravila, pa je onda više nije bila ohola i odmah zapovjedila svim onima koji se vjenčaju neka odmah posade barem 20 ovih stabala maslina. Bravo, kako si dobro upamtila i broj si čak upamtila. Tako je, nekako kad je shvatila, zapravo kad se brinula o toj maslini i kad joj je dala tu svoju ljekovitost, ta maslina, nekako možemo reći da je maslina i srce, kako reći, otopila je led oko njenog srca. Jel' tako? Da. I onda ona shvatila koliko je zapravo maslina jedno vrijedno stablo i da nije trebala podcjenjivati. Ona je na neki način podcjenjivala to stablo, jel' tako? Čim je brinula o brodovima i moru, a za maslinik je bolilo briga, jel' tako? Njezini su radnici strašno, strašno brinuli o tim maslinama. Kaže, ne smiješ se uzoholiti i zaboraviti na starost i na blago masline. Jer kaže, tako ti se može izgubiti, kaže, možeš izgubiti osjećaj za prave vrijednosti. Baš je lijepa priča, je li tako? Da. E, meni je baš drago što ti se sviđa, ali evo kažu da biljke isto osjećaju kad se mi o njima brinemo, je li tako? Znam da vam to čudno zvuči, ali ako imate, ne znam, doma ružu koju uzgajate ili neku biljku, svaki dan ako doslovno popričate 2-3 reči s njome, tipa kako lijepo rasteš, još što ste lijepi pupoljci, kažu da će ona još ljepše rasti. Pa je tako i maslina. Čim se ona počela brinuti o maslini, počela je davati onaj pravi, zdravi plod. Znam da smiješno zvuči, ali to ti je stvarno onaj... Kažu da je istina. Probaj. Uzmi dvije biljke i s jednom pričaj, s drugom nemoj. Probajte i vi, draga djeco, što znate. Možda onaj vam uspije eksperiment, ali naravno o svemu se treba brinuti. Nemojte biti kao ova zločesta gospoja od Vele Kule. Onaj, jel tako?
Da. Dobro. Hvala vam što ste bili danas s nama. Ja vam se nadam se da vam se koji mojoj Gabi svidjela ova pričica o maslini, o njenoj važnosti, o jednoj gospođi i kako je maslina pomogla da spasi svoju kćer. Hvala vam što ste bili s nama. Vidimo se ponovno sutra. Bok!